značajniji proizvođači, pratim što se događa na međunarodnim tržištima i pratim, svakako moram pratiti i pokušavati procjenjivati što će se događati u Hrvatskoj. Dakle, rast cijena u cijeloj EU, pa možda i u cijelom svijetu, potaknut je prije svega rastom cijena plina, goriva. Ako gledamo što je bilo u Hrvatskoj, mislim da je riječ o za prvi 7 mjeseci više od 30%, neki analitičari procjenjuju 38%, događa se po cijelom svijetu. Također, prosječna stopa rasta cijena u Hrvatskoj je u prvi 7 mjeseci bila 2,8%, što je značajno više nego prethodnih godina, no još uvijek nije zabrinjavajuće, s obzirom da je veći dio tog rasta uzrokovan vanjskim čimbenicima i s obzirom na velik rast osobne potrošnje u Hrvatskoj, ako gledamo samo podatke o fiskaliziranim računima od prvih 7 mjeseci, u odnosu na prvih 7 mjeseci 2020. godine, potrošnja, a to je jako važno i jako dobro, rasla je za 5 milijardi kuna, odnosno za više od 27%, odnosno, ako gledamo sa onom pandemijskom godinom, što je bolje, rasla je za negdje za 1,2 milijarde kuna odnosno na prvih 7 mjeseci. I to na Iran bio je 2%, čak i ispod prosjeka inflacije u Hrvatskoj. Naravno da nas sve treba brinuti, što svi poremećaji koji se odnose na hranu nas trebaju brinuti i trebamo pokušavati odgovarati na njih, zato što je u košarici hrana, u hrvatskoj košarici hrana doista je još uvijek značajno iznad prosjeka. Analitičari, stručnjaci, makroekonomisti predviđaju ipak da će se do kraja godine te cijene smirivati. Mi imamo priličan problem sa rastom cijena stočne hrane,